YouTube kanal Stefan Maksima je u vremenskom intervalu od 27. prosinca 2023. do 25. prosinca 2024. godine ostvario 23.923 pregleda. Vrijeme gledanja u istom vremenskom intervalu iznosilo je 263 sata i 20 minuta, a kvalitetom sadržaja YouTube kanal Stefan Maksima privukao je 61 novog pretplatnika. Najgledaniji poetski videozapisi u 2024. godini su video obrada pjesme Uspomen majci sa 5918 pregleda. Njena nejač smo bili, njena riječ za mene zakon je bila. Bila je otac i mati, njene hrapave ruke kruhom darivaše nas nejač. Duša crninu nosila dugo i nije krila koliko je voljela sve nas podjedna. Oca što nas prerano napusti, često je noćima čuo sam kao dijete jecala i Boga molila, nikad umorna bila. A onda jednoga predvečerja zastade njeno srce da kuca i sat na zidu stade. Otišla je. Svemir nas danas veže, nešto mi teško u grudima danas. Nešto me jako steže. Na drugom mjestu po gledanosti je video obrada pjesme Volim te do neba i više sa 5234 pregleda. Uživam kad mogu da ti kažem volim te do neba i više. Te riječi moja duša i moje srce samo za tebe piše. A kada kažeš ljuti to, onako ko bajagi, a usne ti se lijepo nestašno smiju, ti sebi nađi neke druge riječi kojima ćeš opisati moći te divne vatre što srce griju i dane mi i noći uzburkane miju. Ali nemoj, molim te, da se smiješ, da vječno prepisuješ od mene, pa ti makar posjeduješ milijarde riječi u koje ćeš utkati najljepše želje. Imaš ti ono svoje TM, o, koliko volim kad mi kažeš, mazim ti nježno te oči snene. Znam, oboje uživamo u igri razbacanih po zidovima sjena, dušom si sretno zaljubljena. Znam da ljubiš mi osmijehe, da život živiš samo za mene, ali ne prepisuj, molim te. Pa imaš ti ono svoje TM,
Mole te evo, leptir čudni i ovaj divni svijet oko mene. Volim te do neba i više, te riječi srce mi piše. Samo za tebe, voljena moja, samo za tebe i nikog više. Treće mjesto po broju pregleda je obrada pjesme Novogodišnja priča, 3047 pregleda. Tražim te, evo bez glasa, sjaj tvojih očiju, svjetlost duše moje. I samo sjedinjen sa njom, ja sam sposoban stihom vezivati dane. Ljubičasto nebo svom težinom se obrušilo, oko mi tu na litice gledam kako ih ždere prokleto, nema srca. Pomjeram lagano, prst sudbine zovem te, kamenčićima u prozor, a sjaj tvojih očiju, svjetlost je duše moje. Mnogo, mnogo te volim. Silaziš nakon nekog vremena, jedra i vedra i pričaš mi svoje snove, onda me ljubiš. Prolaziš prstima kroz kosu, a sjaj tvojih očiju, svjetlost je duše moje. I samo sjedinjen sa njom, ja sam sposoban stihom vezivati dane. Na četvrtom mjestu po broju pregleda je pjesma autorice Srbice Savić sa 851 pregled. Kad se zvezda na nebu pojavi, u meni se tada želja javi. Jedna mala zvezda da postanem, da se s tobom nikad ne rastanem. Kad u ponoć mesec se pojavi, u meni se neka želja javi, da ti spavaš u mom zagrljaju, zraci s neba da nas obasjaju. Kad ujutro zora zarumeni, probudi se tad želja u meni, da ti budem ja rumena zora, da me gledaš sa svoga prozora. Sve su ovo samo želje bile, što se nisu nikad ostvarile. Na petom mjestu po broju pregleda je video obrada pjesme Kad te ljubav slomi,
sa 721 pregled. Kada te ljubav slomi, pa sjediš u kutu sam, napisat ću prekrasnu pjesmu, samo ću tebi da je dam. Odavno mi je poznato to što se s tobom dešava. Ljubav ti treba posve nova, nježno ko leptir lepršava. I nek ti ova pjesma bude prelazno stanje, dok dušu ti opet ne ukrade slatko maljušno janje.